Dragi gledatelji, pred vama je još jedna kronika Zagrebačke županije. Svjesni važnosti svih žurnih službi, svake godine Zagrebačka županija 1. ožujka na Dan civilne zaštite s predstavnicima operativnih snaga potpisuje ugovore o dodjeli sredstava za njihov rad i funkcioniranje, a tako je bilo i ove godine. U povodu obilježavanja Dana civilne zaštite, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić potpisao je s predstavnicima operativnih snaga sustava civilne zaštite Zagrebačke županije ugovore o dodjeli 4 milijuna i 85 tisuća kuna. Želim naglasiti da evo, prije dvije godine, na ovaj isti dan 2017. kad smo potpisivali ugovor, onda je to bio iznos koji smo dodijelili ovim operativnim snagama, 3 milijuna kuna. Danas je taj iznos evo, 4 milijuna 85 tisuća, što znači da smo pokušali da iz proračuna osiguramo veće iznose i da na takav način vama omogućimo nabavu opreme, ali i edukaciju i svu onu pripremu koja je bitna da bi onda sve radnje koje evo, se trebaju obaviti u situacijama bilo koje nepogode ili nezgode budu što kvalitetnije obavljeni. Od cjelokupnog iznosa najveći dio sredstava ide za sustav zaštite od požara. Tako je županijskoj vatrogasnoj zajednici dodijeljeno 3 milijuna i 870 tisuća kuna. Županu Kožiću zahvalio je zapovjednik Josip Novosel. Ovo što se tiče sami ovih sredstava, jasno da će to nama ne samo dobro doći, nego to je naša osnovna djelatnost. I za nabavku određene opreme, a ne toliko, mi smo više i za educiranost, za uvježbanost, evo to je mislim naša zadaća i tu smo dosta uspješni. Kroz razvoj našeg sustava za dojavu, gdje smo evo, prva županija koja je osnovala svoj županijski vatrogasni operativni centar, koji će sada u novom zakonu, barem u prijedlogu stoji, biti obaveza svake županije, evo mi smo to napravili prije 8 ili 9 godina, zahvaljujući evo razumijevanju i naše županije i župana i u tom smislu smo se razvili dobro i sve naše sada dojave dolaze tamo gdje moraju, kod naših koordinatora koji onda evo zbunjuju operativne snage koje su najbliže, najspremnije. A dobivena sredstva uvelike će pomoći u nabavi nove opreme i edukacijama Društvu Crvenog križa Zagrebačke županije te Hrvatske gorske službe spašavanja, Stanica Samobor i Zagreb. Društvo Crvenog križa Zagrebačke županije svake godine se dobiju ova sredstva. Dakle, raspodijeli ih po našim gradskim društvima i ta sredstva su uvijek utrošena u korisno. Dakle, u nabavljanje opreme za naše interventne županijske timove. U smislu nabavke šatora, isušivača i tako dalje, kako bi našim žiteljima, građanima naše županije u slučaju da se pokaže potreba promptno mogli djelovati i pomoći u elementarnim nepogodama i ostalim nedaćama koje se, nažalost, događaju. Crveni križ dobio je 80 tisuća kuna, kao i HGSS-ova stanica Samobor, dok je stanica Zagreb dobila 40 tisuća kuna. Sredstva koje smo i prijašnjih godina, koja su nam dodijeljena kroz ovo sve skupa, korištena je dijelom za opremu, da bi se prvo opremili, ali isto tako i za edukaciju i obučavanje naših članova i za nekakve konkretne stvari vezane uz što bolju sigurnost i povezanost svih žurnih službi na području Zagrebačke županije. Rezultat toga je evo nešto s čim se možemo pohvaliti. Ove godine smo izdali prvu kartu GSS-a na području Zagrebačke županije koja pokriva ovaj zapadni dio, to je Samoborsko gorje i to na potezu od Save pa do Klinča sela i onda skroz do prvog dijela Žumberka. Kartu po potrebi mogu koristiti sve žurne službe, istaknuo je Novak. Ona ima sad stanje
koncem lipnja prošle godine sa svim putevima, sa svim onim stvarima koje mogu koristiti i ostalim žurnim službama civilne zaštite, i to nam je bila najosnovnija svrha, da provjerimo stanje na terenu, da to stavimo na kartu i da na taj način pokušamo još više pomoći i lokalnom stanovništvu, a i nama u našem djelovanju. I u to ime još jedanput se zahvaljujem i vjerujem da ćemo i takvu suradnju nastaviti dalje. Za sufinanciranje programa Hrvatske udruge za obuku potražnih pasa osigurano je 25.000 kuna. Inače, psi igraju veliku ulogu pri potrazi unesrećenih među ruševinama, jer imaju 12.000 puta jači osjet njuha od ljudi. I kad bi stavili to u kontekst nekakve pretrage, došli bi do toga da jedna ruševina otprilike 1500 do 2000 kvadrata potpuno srušena, da je za pretragu te ruševine potrebno negdje oko 20 minuta da bi se moglo reći da li unutra ima živih ljudi ili ne. Radimo isključivo sistemima pozitivne motivacije, znači nijedan pas nije, ne radi se znači sistemima nikakve prisile, nego isključivo kroz igru. Njihova obuka je zapravo igra skrivača koju smo se nekad igrali svi ko klinci. I u principu su tu onak dosta jake metode, jaki principi treninga koji jako brzo napreduju kroz Europu i svijet. Tako da nam ova donacija svakako užasno puno znači da bi mogli educirati naše ljude koji će kasnije educirati pse. Evo još jednom zahvala na vašem trudu, na vašoj angažiranosti, a mi ćemo skrbiti da naš doprinos bude iz godine u godinu veći u smislu ili nabavke opreme ili određenih sredstava koje doznačujemo ili dodjeljujemo ovim jedinicama naših operativnih snaga. A zbog poljoprivrednih radova koji uključuju spaljivanje biljnog otpada, vatrogasci i ove godine bilježe povećan broj požara otvorenog prostora kao i velik broj vatrogasnih intervencija. Iz županije apeliraju na sve građane da korov ne pale sami, već u kontroliranim uvjetima, te da se za pomoć obrate vatrogascima. Dolaskom toplijeg i sunčanijeg vremena, vrijeme nam dozvoljava brojne aktivnosti na otvorenom. Tako mnogi poljoprivrednici započinju s pripremom poljoprivrednih površina za novu sezonu. Jedna od njih uključuje spaljivanje biljnog otpada i paljenje korova, stoga vatrogasci upozoravaju na oprez. Prema podacima, u samo 5 dana na području Zagrebačke županije zabilježeno je čak 100 vatrogasnih intervencija. Preko 80 požara otvorenog prostora i 15 požara objekata. Uz dosta i velike materijalne štete, pogotovo na objektima, ali evo jedan smrtni slučaj. Iz županije su apelirali na građane da budu oprezni prilikom paljenja vatre na otvorenom, kako bi se izbjeglo dovođenje u opasnosti života ljudi, imovine i okoliša. Evo apel je da u ovakvim suhim vremenima stvarno se pričeka nekakva ili prva kiša ili da se malo trava zazeleni, da onda se ide spaljivanja određenog područja. I s druge strane da se pozovu vatrogasce. Evo ima neki koji to vremno čine i ako žele zapaliti nekako odgranje, nešto kada čiste si možda svoj vrt i tako dalje, i onda pozovu vatrogasce i onda uz nekako kontrolirano spaljivanje to je se napravi. Korov ne palite sami, već se za pomoć obratite vatrogascima, poručili su iz Zagrebačke županije. Naša zadaća je da u momentu dolaska na intervenciju da nam se požar ne proširi dalje nego što je bio. Evo u tom smislu, ali pogotovo sada ovaj apel za te požare otvorenog prostora, vidite, evo sa tim jednim smrtnim slučajem se dogodio da se ljudi tu malo suzdrže do uspaljene, pogotovo po ovakvom suhom vremenu, a onda ako i treba nešto spaliti, neka obavijesti svoje lokalne nevede, dečki će sigurno dragovoljno doći. A evo i nekoliko savjeta koji bi se trebali pridržavati prilikom paljenja vatre na otvorenom. Vatru ne palite za vjetrovita vremena i sušnih razdoblja. Osigurajte prostor oko predviđenog mjesta paljenja kako biste spriječili širenje požara. Uvijek pri ruci imajte neko sredstvo za gašenje požara. Kontrolirajte izgaranje i ne napuštajte mjesto dok se vatra potpuno ne ugasi. Sve pravne ili fizičke osobe koje namjeravaju uložiti vatru na otvorenome prostoru dužne su zatražiti odobrenje nadležne vatrogasne službe. Prilikom paljenja imajte na umu da kazne za izazivanje požara nisu male. Osoba koja namjerno izazove požar može očekivati novčanu kaznu od 15 do 150 tisuća kuna ili kaznu zatvora do 60 dana, a za izazivanje požara iz nehaja kazna se kreće od 2 do 15 tisuća kuna.
Ova godina u Zagrebačkoj županiji definitivno je godina energetske obnove škola i domova zdravlja uz europska bespovratna sredstva. Znači će to velike uštede, ali i bolje i kvalitetnije uvjete za sve. Nakon 15 milijuna bespovratnih EU sredstava za energetsku obnovu srednje škole u Velikoj Gorici, Zagrebačkoj županiji ponovno su odobrena bespovratna sredstva i to za obnovu srednje škole u Vrbovcu. Veljača je bila evo još jedan put uspješna za Zagrebačku županiju. Osigurali smo sredstva, bespovratna sredstva u visini 6 milijuna 200.000 kuna za obnovu, energetsku obnovu srednje škole Vrbovec. Ukupna vrijednost projekta 13 milijuna i 700.000 kuna, od čega je razliku naravno od 7,5 milijuna kuna osigurava Zagrebačka županija kroz proračun Zagrebačke županije. Međutim, evo vjerujemo da će i ove godine 2019. se otvoriti i fond za sufinanciranje provedbe projekata na lokalnoj i regionalnoj razini i da ćemo taj iznos od 7,5 milijuna kuna dodatno smanjiti, ja vjerujem, za 50%. Tako da evo u konačnici Zagrebačka županija vjerujemo da će ukupnu investiciju financirati sa svega 27% ukupnog iznosa. Početak radova na obnovi Vrbovečke srednje škole očekuju se početkom lipnja. Kad ovdje govorimo o srednjoj školi Vrbovec, govorimo o dvije zgrade koje su funkcionalna cjelina u principu zajedničke. One su građene 77. i 78. godine, odnosno 2003. ako se ne varam, su dograđivane. Znači zgrade i naravno po svojim energetskim svojstvima ne zadovoljavaju današnje standarde. Tako da danas se one svrstavaju u razred, energetski razred D, a po obnovi će biti spasti u energetski razred B. Što se tiče radova, obnovit će se fasada na zgradi škole i sportske dvorane, izmijenit će se stolarija, a dobit će i novi sustav grijanja i hlađenja, te rekuperacije zraka u samoj školi. Također zamijenit će se i kompletna rasvjeta. Znači toplinsko ovojnici na obje zgrade i na zgradi škole, ali i na zgradi sportske dvorane koja je vezana u samu školu. Govorimo o izmjeni stolarije, govorimo o novom sustavu grijanja i hlađenja, rekuperacije zraka u samoj školi, ali naravno izmjeni rasvjete koja je dotrajala, koja će se zamijeniti također LED rasvjetom. Ono što je bitno, na neki način ćemo moći i regulirati samu potrošnju u samoj zgradi, što će se isto također vršiti putem novih digitalnih sustava, što evo već imali smo prilike vidjeti i na posljednjem obnovljenoj zgradi Doma zdravlja u Vrbovcu. Već sada evo ugoda naravno korisnika koji koriste tu zgradu je velika, a naravno vjerujem da će na kraju krajeva i troškovi za grijanje i hlađenje biti što manje. Ova godina u dijelu kapitalne izgradnje fokusirana je na energetske obnove škola i domova zdravlja uz bespovratna EU sredstva. Za škole je županija tako osigurala oko 33 milijuna kuna vlastitih sredstava, a za domove zdravlja 5,4 milijuna kuna. Definitivno možemo reći da će ova godina biti u znaku energetskih obnova, što nas evo posebno veseli, naravno, jer kao što sam rekao, definitivno utječemo na ugodu korištenja nastavnika, korisnika, znači učenika naših, ali definitivno i utječemo na uštede koje su kroz ove natječaje iznimno velika, znači očekujemo uštede veće od 60 pa čak i 70%. Evo konkretno za srednju školu u Vrbovcu govorimo o uštedama za energiju grijanja većima od 74%. Smanjenje CO2 veće od 79%, znači poprilično visoke brojke i vjerujem da će ove investicije koje županija ulaže da će opravdati naravno na jedan duže razdoblje. A maksimalan iznos EU potpore županija očekuje i za projekte energetske obnove osnovne škole Đuro Deželić te osnovne škole Stjepan Basariček u Ivanić gradu, kao i područne škole Rakov Potok. Kako bi se osigurali što bolji uvjeti za 113 učenika koji polaze područnu školu Kerestinec, u tijeku je energetska obnova zgrade te škole. Objekt je sagrađen 1970. godine, a od tada su rađeni samo manji rekonstrukcijski zahvati. A ovo je sada prvi puta ovako jedna ogromna, ogromna obnova koja uključuje promjenu kompletne vanjske stolarije, znači prozori. Fasada na kraju će biti promijenjena, sve električne instalacije se mijenjaju u učionicama i u cijeloj školi i ono što je najvažnije, mijenja se energent. Dakle, sada imamo kotlovnicu na ložulje, odnosno na naftu, a sada ćemo imati prenamjenu na plinsko grijanje.
i škole očekuju veliku uštedu energenata i manje troškove, što je svakako i bit ovakve obnove, ističe ravnateljica Magdalenić. Veliku podršku projektu dala je i Zagrebačka županija, pa je na uvodnoj konferenciji predstavljanja ovog projekta nazočila i zamjenica župana Nadica Žužak. Ovo je projekt gdje je vlastito ono učešće od 50% ukupnog troška. Zajednički osiguravaju grad Sveta Nedjelja i Zagrebačka županija, svako sa iznosom od gotovo 1 000 000 kuna, dok je iznos bespovratnih sredstava europskih 850 tisuća, ukupna vrijednost investicije 2,7 miliona kuna. Spomenimo i kako će svaka učionica dobiti klimu i umivaonike. Obnovit će se kompletno i sanitarni čvorovi, a uredit će se i parketi. Što se tiče ovog samog projekta, s obzirom da su ovi prvi veći iznosi koje smo povukli iz EU fondova, baš za ovu energetsku obnovu, ovo je u biti bio jedan, možda neću se baš usuditi reći najznačajniji projekt, ali definitivno jedan ključni okidač i za ostalo povlačenje sredstava iz EU fondova. S obzirom da je tu riječ o najmanjoj školi trenutno u Svetoj Nedelji, s obzirom i na početak, evo nadam se već i ove godine, to je s početkom sljedeće godine bi išli u gradnju nove osnovne škole u Strncu, ovo je bilo jedno ključno razdoblje praktički da pokažemo kako se može ipak potegnuti malo veća cifra iz EU fondova. Inače, ugovor s izvođačem radova potpisan je u studenom prošle godine, a konkretni radovi krenuli su u siječnju ove. S obzirom da se radovi odvijaju za vrijeme trajanja nastave, evo kako se snalaze učenici i profesori. Pa zapravo je to tako sve dobro organizirano i toliko smo zadovoljni suradnjom s izvođačem radova koji nas 2-3 dana prije nego što recimo ulaze u neki dio škole na vrijeme obavijeste, mi prilagodimo naš raspored, pomičemo se po školi koliko treba, a jest da ima prašine, naravno da ima prašine, prozori su se vadili van, novi su se stavljali, bušilo se. Djeca su se već priviknula na to i zapravo se svi jako raduju kako će to biti sad gotovo nova škola. Ostaju samo zidovi i krov stari, ovo sve je novo. Ovo je samo jedan od projekata energetske obnove škola na području županije, čijom će se realizacijom osigurati značajna ušteda energenata, rekla je zamjenica Žužak, te je podsjetila kako je županija za obnovu prijavila 5 školskih objekata, a za njih 3 već je dobivena odluka o sufinanciranju europskim sredstvima. Ali radi se i na obnovi zgrada javne namjene. Napravljen je primopredajni zapisnik za energetsku obnovu Doma zdravlja Vrbovec. U tijeku su radovi u Domu zdravlja ispostavi Jastrebarsko i u ovom trenutku smo pred raspisivanjem natječaja za radove za energetsku obnovu Doma zdravlja ispostava Zaprešić. Sve to je znači jako puno radova, kapitalne investicije u školstvu, prvenstveno ove godine, dakle zamjenjujemo našim učešćem u projektima energetske obnove, a sve bi to trebalo rezultirati značajnim uštedama za energetsku u onom dijelu materijalnih troškova koje mi dijelom, a dijelom iz decentraliziranih sredstava pokrivamo. Kompletni radovi na područnoj školi Krestinec trebali bi biti gotovi do kraja rujna. Tridesetak vinara iz 9 županijskih vinogorja predstavilo se na prošlogodišnjoj reviji vina Zagrebačke županije, a na kojoj se moglo kušati više od 150 vrsti svjetskih, udomaćenih i autohtonih sorti vina, te nekoliko najcjenjenijih vrsta sireva županijskih proizvođača. Iz županije pozivaju sve zainteresirane vinare da se prijave na ovogodišnju reviju koja će biti 25. ožujka. Najbolji vinari s područja Zagrebačke županije i ove će godine dobiti priliku da se okupe na jednom mjestu i predstave enolozima, ugostiteljima, hotelijerima, turističkim djelatnicima i ljubiteljima vina svoja kvalitetna vina, te na taj način promoviraju zeleni zagrebački prsten kao iznimnu vinorodnu regiju. Biće to u sklopu druge revije najboljih vina Zagrebačke županije koja će se održati 25. ožujka u hotelu West Inn, a osim kušanja vrhunskih vina i njihovog sljubljivanja s domaćim sirevima izvedenima na cesti sira Zagrebačke regije i suhomesnatim proizvodima, robnim markama Zagrebačke županije, za sve posjetitelje revije vina bit će organizirane i tematske radionice te vođene degustacije vina. Inače, Zagrebačka je županija sa svojih 5 milijuna trsova posađenih na više od 900 hektara površine u samom vrhu Republike Hrvatske prema broju vinara, vinskih etiketa, vinskih cesta i općenito vinogradarsko-vinskih projekata. Među najuspješnijim projektima posebno se izdvajaju županijske robne marke poput Kraljevine Zeline i Portugisca Plešivice, te projekt promocije vina s vinskom kraljicom koja se u županiji kontinuirano kruni od 2003. godine. Iz županije pozivaju sve zainteresirane vinare
vinare sa svog područja, čija se vina nalaze u prometu u vinskoj butelji od 0,75 litara ili manjoj, da se prijave na sudjelovanje na ovoj jedinstvenoj enološkoj manifestaciji. Prijave traju najkasnije do 8. ožujka. Od melanoma u Hrvatskoj godišnje oboli više od 600 osoba s tendencijom povećanja broja oboljelih. Statistika pokazuje kako je na 100.000 ljudi 11 novootkrivenih melanoma. Ova bolest je izlječiva samo ako se otkrije na vrijeme. Zagrebačka županija će ove godine financirati preventivni program ranog otkrivanja zloćudnih tumora kože. Program će provoditi dermatovenerolozi specijalne bolnice Naftalan. Raspored je sljedeći. 11. ožujka pregled mogu obaviti mještani Kupljenova na adresi Matije Gupca 60. U Velikoj Gorici na pregled možete doći 12. ožujka u Zvonimirovoj 5 i 19. ožujka na adresi Matice Hrvatske bez broja. Istog dana dermatovenerolog će biti i u ljekarni u Bregani na adresi Samoborska 12. A 18. ožujka predbilježite se za pregled u ljekarni u Strmcu Samoborskom na adresi Ulica Kralja Tomislava 3. Pred sam kraj mjeseca, 25. i 26. ožujka, pregledi će biti mogući u ljekarnama u Svetom Ivanu Zelini i Svetoj Nedelji. Ovaj program Zagrebačka županija provodi 6. godinu za redom, a interes stanovnika županije svake godine u porastu. Prema izvješću specijalne bolnice Naftalan u 2018. godini pregledane su 562 osobe s područja županije, od kojih je na daljnju obradu upućeno njih 76, dok je kod 15 osoba izražena sumnja na karcinom kože. To bi bilo sve od nas. Gledajte nas ponovno za tjedan dana kada vam donosimo nove informacije s područja Zagrebačke županije. Želimo vam ugodan ostatak dana i doviđenja.